Sve je počelo u ponedjeljak kada je australijski preduzetnik Craig Wright prvi put u televizijskom nastupu potvrdio da je upravo on tajni izumitelj Bitcoina. Mnogi su tada povjerovali da je slavni pseudonim otkriven. Možete li mi iskreno potvrditi da ste vi Satoshi Nakamoto? Bio sam najvažniji dio toga, drugi su mi pomogli. Dio IT zajednice zatražio je još dokaza. Wright je tada obećao nezamislivo. Prebacit će nekoliko Bitcoina iz takozvanog bloka 9 koristeći privatni ključ za koji se vjeruje da je poznat samo Satoshi Nakamoto. Ta adresa korištena je 2009. kada je Satoshi poslao novčiće jednom kompjuterskom stručnjaku. Međutim, krajem sedmice rajt je odustao od namjere. Uz izvinjenje ljudima koji su povjerovali da je kreator Bitcoina, kazao je da će se ponovno povući iz javnosti. No, iako slijed događaja navodi na takav zaključak, on ni u jednom trenutku nije negirao da je Satoši. Mnogima se tada nametnulo logično pitanje. Da li je Rajtovo otkrovenje bilo samo neuspjeli pokušaj samo promocije? Evo što on kaže. Nisam ja odlučio već drugi u moje ime. I oni otežavaju život ne meni, već mojih prijatelja, porodici, osoblju. Imam osoblje ovdje u Londonu i drugim zemljama, a oni žele svoju privatnost. Ne žele da ovo utiče na njihove živote. Ne želim novac, slavu, obožavanje, samo želim da me ostave na miru. Upravo zbog ove rajtove izjave, nekoliko vodećih svjetskih stručnjaka za virtualnu valutu i dalje je ubijeđeno da je pseudonim kreatora bitcoina otkriven i mišljenje ne namjeravaju zadugo promijeniti. Tako je član Bitcoin fondacije, organizacije kojoj je svrha zaštita i promocija virtualne valute, na svom Twitter profilu napisao Neće biti pomjeranja bitcoina iz ranijih blokova, ali neće biti ni još jednog satošija. Slučaj Wright podsjetio nas je na nastanak bitcoina. A šta je zapravo virtualna valuta? Najlakše je predstaviti kao virtualne žetone, umjesto kao novčiće ili novčanice. Poput svake druge valute, njenu vrijednost određuje potražnja. Kako bi jedna transakcija bila obavljena, mora biti provedena procedura koju nazivaju mining, u doslovnom prevodu rudarstvo, pri kojoj kompjuter rješava komplikovani matematički problem, a rješenje sadrži 64-cifreni broj. Trenutno postoji približno 15 miliona bitcoina. Svaki je vrijedan blizu 447 dolara, pa je ukupna vrijednost virtualne valute oko 7 milijardi dolara. A ključ popularnosti bitcoina krije se u ovoj činjenici – budući da nema registra adresa putem kojih se obavljaju transakcije ljudi ih mogu koristiti anonimno i njima platiti šta god žele a ne plaćati nikakve obaveze prema bilo kojoj državi čak ni Panami ili djevičanskim ostrvima